Nema kupanja na popularnoj plaži u Ičićima kod Opatije. Državni inspektorat postavio je ploču zabrane jer su ispitivanja pokazala da su povećane vrijednosti bakterije Escherichia coli. Prije tri dana stigla je prijava građana o mogućem onečišćenju mora nakon čega su djelatnici Zavoda za javno zdravstvo uzeli uzorak. On je očitan dan poslije 15. kolovoza te su utvrđene povišene koncentracije Escherichia coli. Uzorkovanje je ponovljeno i jučer, te su nalazi s početka plaže i dalje nezadovoljavajući. Dok su oni sa sredine dobro ocijenjeni, more na kraju plaže je izvrsne kakvoće. Mikrobiološki parametri koje mi pratimo, Escherichia coli i enterokoki, su u stvari jedni indikatori mikrobiološkog onečišćenja. One u stvari same po sebi nisu opasne, nego nam ukazuju da je voda došla u kontakt sa fekalnim otpadnim vodama u kojima mogu biti patogene vrste. A sada ćemo i provjeriti ima li promjene na popularne plaži. Idemo vidi Balen. Zna li se i da uzrok onečišćenja? A uzrok su očigledno, znači, fekalne otpadne vode, dakle fekalije. Međutim, to je na ovoj točci iza mene u moru, a vidimo da i dalje ima kupača, iako je ta tabla postavljena, ali koliko je to malo područje, sad možemo vidjeti, iako smo čuli ranije, ali ovako i slikom, dakle, tu je zabranjeno. Ovdje već na sredini ove plaže koja nije toliko velika je kakvoća mora dobra, a na samom kraju plaže je kakvoća mora izvrsna. Ali o svemu više razgovaram sa zamjenicom gradonačelnika. Dobar vam dan. Dobar dan i vama. Evo, nije baš dobra slika ovo iza da se ljudi i dalje kupaju. Bi li ta tabla trebala biti malo jasnija? Jesu li možda kupači zbunjeni? Da, ovu tablu je postavio državni inspektorat upravo na ovo mjesto na kojem stoji. Očito je da ljudi ili ne razumiju značenje te table ili ju ignoriraju. Ono što smo mi poduzeli po pitanju toga, naši redari su danas tokom dana obilazili plažu i upozoravali ljude na zabranjeno kupanje. Također smo putem svih naših komunikacijskih kanala dali obavijest javnosti da je zabranjeno kupanje na ovoj plaži. Također smo i da doprimo do naših turista poslali obavijest našoj turističkoj zajednici Ičići da obavijeste iznajmljivače, da svoje turiste obavijeste o ovom dijelu plaže da je ovdje zabranjeno kupanje. Hoćete li vi možda malo još jasniju tablu negdje probati postaviti? Mislim da nakon ovog što vidimo da ljudi ju ignoriraju, razmislit ćemo o tome da postavimo još jednu tabelu, možda jasniju. Što se tiče uzroka, znamo da su fekalije, međutim, znali se odakle to dolazi? Evo, mi od kad smo dobili prvu informaciju o onečišćenju, naše službe su na terenu, Liburnijske vode ispituju sve moguće uzroke tu u okolici, sve što bi moglo utjecati na kakvoću mora. Ono što je dobra vijest je da se jučerašnje testiranje je pokazalo da su se bakterije smanjile i to u pola, tako da moguće da je uzrok i saniran, ali to ćemo tek moći utvrditi i znati uzrok tek kad dobijemo potvrdu Nastavnog zavoda za javno zdravstvo da je kakvoća mora opet izvrsna kvaliteta. Hoće li uzorkovanja ići svaki dan sada dok se ne pokaže da je sve u redu? Tako je, uzorkovanja idu svaki dan i od Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, ali i od naših Liburnijskih voda i evo sutra ujutro ćemo imati novu informaciju. Hvala vam najljepša. Hvala vama. Evo, važno je reći da je na svim drugim opatijskim plažama more izvrsne kakvoće, isto tako i na cijelom Kvarneru nigdje nema zabrana kupanja i svugdje je većinom izvrsne kakvoće. Ono što smo mi čuli nije službeno potvrđeno, ali da su fekalne otpadne vode iscurile iz jednog od WC-a ovdje na plaži. Međutim, kažem, nema službene potvrde, no uskoro će se sve znati točno.